Ovdje smo na danima tehničke kulture na štandu Tehničke škole Rijeka. S nama su Celeste Kaštelan, Matija Momčilović, Luka Pejić, Ribarić Marko. Ovdje vidimo jednu zanimljivu robotsku ruku, ja se ne bi usudio komentirati, recite nam vi o čemu je riječ. Riječ je o robotu koje je naša škola nabavila. Mi smo ga isprogramirali i sve, više manje smo kao završni neki rad napravili, gdje robotska ruka kao samo lovi loptice, ima 4 različitih dimenzija loptice, robot uzme jednu, izmjeri ju i zatim ju stavlja u zdjelicu u posebno mjesto gdje treba. Ako mogu primijetiti, ovo je nešto u skladu sa svjetskim kretanjima, sve više se govori o robotici u industriji, u gospodarstvu. Pa je, više manje automatizacija i roboti više manje nastupaju. Umjesto radnika jeftinije imati robota, ne treba ni za jest, ni za pit, ni plaću, samo struju troši. Kako vi vidite svoju budućnost nakon škole? Pa više manje poslije srednje na fakultetu, evo, tehnički fakultet sigurno. Na štandu Karla Smičića iz osnovne škole Milan Brozović iz Kastva, koji će nam ukratko predstaviti svoj zadatak koji je dobio za izradu. Evo ga, dakle, ovo je mačja hranilica. To je bilo zadatak na državnom natjecanju. Dakle, kad mačka dođe, ona će detektirati i pustiti hranu mačci. I to je glavni princip na koji ovo radi. Na štandu Prve slušačke hrvatske gimnazije u Rijeci razgovaramo sa Ana Šlipovar. Nikola Baretić. I recite nam što ste vi ovo zanimljivo donijeli iz vaše škole? Pa evo, to su stara učila koja se koriste preko 140 godina iz naše jedinstvene zbirke. Imamo ove preteče kompasa, gramofona, parnog stroja, sklopke i drugih. To je preteča gramofona, stavi se vosak ovdje, kad je mekan se priča ovdje tu i kad se stvrdne se može ponovo zavrtiti i onda se čuje što smo rekli. S nama je Leo Medenčić. Leo, ti ćeš nam reći nešto malo više o ovom projektu. Znači, ovdje tu prezentiramo robot trku na prstenac. To je natjecanje gdje robot ima na sebi koplje s kojim zabijamo u prstenac. Znači, ko robotizirana Sinjska alka.